obavljena uobičajena kupnja u trgovini. Lija, ste primijetili možda neka sniženja? Nisam, ništa. Nisam ni gledala, ne obraćam pažnju ovoga. Išla sam po redu što mi treba. Nisam primijetila kaj je nešto sniženo sad možda. Nakon dogovora vlade i trgovaca, u nekim trgovinama počele su akcije. Gledamo proizvode na akciji jer si prisiljeni jednostavno, jel? Jer su cijene otišle u nebo, što svi znamo, jel? Od ponedjeljka će biti zamrznute cijene 30 proizvoda u svim trgovinama. Dio je to jesenskog paketa pomoći građanima i gospodarstvu, za koju predstavnici hrvatske vlade tvrde da je ciljana i usmjerena, te da to država može podnijeti i pri tome ne ugroziti gospodarski rast. Oporbeni zastupnik Božo Petrov smatra da jednokratna potpora od 50 eura obiteljima za jedno dijete nije dovoljna, jer su, kaže, mjesečni troškovi veći za 450 eura. I netko će postaviti pitanje jesu li dobre mjere? Ja ću postaviti kontra pitanje. Je li kap kiše koja padne u usta žednome u pustinji dobra stvar? A neka netko kaže da nije. A je li ga napojila? Ili kako predsjednik vlade kaže, je li vas učinila stabilnima, sigurnima? Inflacija u Hrvatskoj veća je od prosjeka europodručja, unatoč intervencijama vlade. Prema podacima Eurostata, Španjolska bilježi jednu od najnižih stopa inflacije, koja je za prošli mjesec iznosila 2,4%. U Hrvatskoj je iznosila 8,5%. Jedino je u Slovačkoj zabilježena viša stopa inflacije, 9,6%. Sandra Benčić, oporbena zastupnica, smatra da je jedan od uzroka visoke inflacije postojanje niza sustavnih problema u Hrvatskoj. Zato što nam se naljepila na činjenicu da nemamo nikakvu prehrambenu samodostatnost i da ovisimo o uvozu hrane. Jer nam se naljepila na činjenicu da je velika većina trgovačkih lanaca velikih u stranom vlasništvu. Ekonomski analitičar objašnjava kako se Europska monetarna unija protiv inflacije treba boriti smanjivanjem količine novca u optjecaju i smanjivanjem potrošnje. Hrvatska čini suprotno, dodaje, a vladine mjere pomoći trebale su biti usmjerene prema najugroženijim skupinama društva, a ne prema svima. Intervencija u cijene je jedna potpuno antitržišna mjera koja nije primjerena politikama koje se vode u europodručju. I u tom kontekstu se ne može govoriti o borbi protiv inflacije, nego se može više govoriti o političkom paketu koji je usmjeren prema nekim ciljevima koji su potpuno legitimni, ali kratkoročnim ciljevima izabranih političara. Kao dobre primjere borbe protiv inflacije navodi Austriju i Njemačku, gdje su kućanstva s najnižim primanjima imala pravo na vaučere za energiju. U Hrvatskoj takav pristup u ovom trenutku ni ne bi bio moguć, s obzirom na to da ne postoji registar kućanstava prema kojem bi se mogli odrediti oni s najnižim primanjima. Mirela Hamzić, Al Jazeera, Zagreb.